Dobar vam večer, dragi gledatelji i gledateljice, dobro mi došli. Evo nas u još jednoj emisiji Homo Politicus. Dakle, rezultati prvoga kruga lokalnih izbora pokazali su da u nekim sredinama, pa tako i u onima koje su se opisivale kao nečije utvrde, daje samopouzdanje velikih stranaka dobrano poljuljano. Analitičari su zaključili da ideologija u takvim sredinama zapravo nije bila presudna, da su birači birali ne lijevo ili desno, nego za ili protiv promjena. Jedna od takvih sredina je i grad Samobor, poznat kao poduzetnički izuzetno profilirana sredina u kojoj se ljudi oslanjaju na sebe, na svoje znanje i vještine više nego na državu. U Samoboru se dakle u nedjelju održava drugi krug izbora za gradonačelnika ili gradonačelnicu, a u taj drugi krug ušla je kandidatkinja jedne mlade hrvatske stranke Fokus. Riječ je o mladoj političarki, doktorici ekonomskih znanosti. Njezino ime je Petra Škrobot. Dakle, večeras ćemo od nje čuti zbog čega bi grad u Samoboru trebala promjena, kako se ona priprema da motivira birače da 30. svibnja izađu na izbore i upravo njoj poklane povjerenje. A čut ćemo ponešto i o tome što misli kako je HSS, dakle stranka koja posljednjih 12 godina upravlja njezinim rodnim gradom, to činila. Gospođa Škrobot, dobar vam večer i dobrodošli u Homo Politicus. Dobro večer i vama i svim gledateljima. Hvala na pozivu. Dakle, evo za početak, u prvom ste krugu dobili 32,57% glasova. Vaš protukandidat iz HSS-a, gospodin Željko Stanec, 43,32%. Razlika je dakle nešto manje od 11%, moglo bi se reći nije ni puno, ali nije bome ni malo. E sad, što bi bilo potrebno da se u tu izbornu nedjelju 30. svibnja to klatno izborne sreće okrene i da zapravo dođe do vas i da vi postanete gradonačelnica Samobora? Da, ovo je zapravo jedan prekrasan rezultat i na tome sam zahvalna svim biračima. Ono što je potrebno da održimo upravo tu izlaznost i da potaknemo još možda one koji su bili neodlučni, a prema nekim anketama koje smo imali, takvih je popriličan broj. Tako da radimo na terenu, angažirani smo i ideja je dakle potaknuti ipak ljude da izađu na izbore i da podrže promjene, jer sad su jasno u prvom krugu dobili potvrdu da je to stvarno moguće i da Samobor to treba. Kažu zapravo da je drugi krug sasvim nova igra. Karte se dijele ispočetka. Igra se nova utakmica. Na čije glasove vi računate u drugom krugu? Dakle, ono što ste u prvom krugu dobili, to je recimo vaše i za pretpostaviti da će ti ljudi i 30. svibnja izaći na izbore. Međutim, to vam neće biti dovoljno. Da, kako ćete motivirati one koji su u prvom krugu glasovali za nekoga drugoga ili koji zapravo nisu uopće imali motiva da izađu na izbore? Dakle, ovo što sam već prethodno spomenula, na terenu smo, razgovaramo sa građanima, upravo onaj dio koji je bio neodlučan, ali moram priznati da nam puno prilaze i ljudi koji su u prvom krugu dali svoj glas gospodinu Stanecu i iz nekih razloga, sad kako gledaju kampanju koja odmiče i način na koji se kampanja vodi, su pomalo razočarani tom komunikacijom i rekli su da će ipak u drugom krugu svoj glas dati meni, što je jako zanimljivo. A uz to, ovi neodlučni, njih moramo potaknuti i motivirati, a ključ svega, puno mladih ne izlazi na izbore i bavimo se i mladima, s obzirom da smo mlada stranka, njih motiviramo da izađu jer oni su ta promjena koju zapravo želimo vidjeti. Da, Fokus, rekli ste, Fokus je mlada stranka, u Samoboru je, osnovali ste ogranak prije manje od godinu dana, je li tako? Stranka je osnovana prije nešto više od godinu dana. A naš ogranak u Samoboru u drugom mjesecu, tako da smo vrlo... Da. Dakle, vi ste i vaš ulazak u drugi krug za tako mladu stranku i za tako mladi ogranak se može stvarno opisati kao ozbiljan uspjeh. Međutim, i vaša lista za gradsko vijeće je iznimno dobro prošla i ona je druga po snazi. Lista HSS-a i SDP-a dobila je 41,24% za gradsko vijeće grada Samobora, a lista Fokusa 33,29%. Tako. Jeste li očekivali tako dobar rezultat? Dakle, ako sam dobro zapamtila što ste mi rekli, ovaj postotak koji je lista dobila vama osigurava 8 vijećničkih mjesta u gradskom vijeću koje ima 21
mjesto. Tako je, 8 vijećničkih mjesta. Koalicija HSS-a SDP-a je dobila 10 vijećničkih mjesta. Kada bismo to malo detaljnije izanalizirali, zapravo možemo reći da smo mi po tome najjača stranka u Samoboru, jer znači HSS je dobio 5, SDP 5, u koaliciji u konačnici je to 10, ali ipak gledajući po strankama dobili smo najviše. Ja sam uvijek optimist i kad idete igrati neku utakmicu, naravno očekujete pobjedu. Rekla sam kada smo imali razgovore unutar stranke da ćemo osvojiti 8 vijećničkih mjesta i bila sam u pravu. Moji kolege su malo bili skeptični po tom pitanju, moram priznati, ali evo, ispostavilo se da sam bila u pravu. Mnogim Samoborcima je to bilo ipak iznenađenje i ostali su malo iznenađeni, ali eto, pokazali smo da možemo, bili smo među ljudima, pokazali smo da nam je bitno što ljudi misle i ljudi su to prepoznali. Prepoznali su tu mladu, novu energiju, novu snagu i naš tim stvarno je tim prekrasnih mladih ljudi koji su se dokazali u područjima u kojima rade, kojima se bave. Visoko obrazovani ljudi i poduzetnici i obrtnici su nas podržali, bili su nam na listi za gradsko vijeće. Tako da i Samoborci su u konačnici to prepoznali što se pokazalo po rezultatima. I eto, sad imamo omjer snaga kakav imamo. Da, zanimljiva je ta priča o fokusu u Samoboru. Dakle, lista za gradsko vijeće mora imati 21 kandidata i kandidatkinju. Vi ste kandidatkinja za gradonačelnicu, znači tu je još dvoje, je li tako, zamjenika i zamjenica. Međutim, vi ste sa svojom listom, dakle kao mlada stranka, mladi ogranak osnovan u veljači ove godine, vi ste izašli na izbore i u 23 mjesna odbora, što je vjerojatno bilo veliko iznenađenje i za neke vaše političke protivnike koji imaju puno više staža i puno više, mislim na stranke, jeli, puno više staža i postoje već dugo, postoje već godinama. Kako vam je uspjelo zapravo složiti sve te liste za mjesne odbore, pronaći sve te ljude, motivirati ih da dođu na te liste i da izađu na izbore? Evo, puno rada na terenu, puno smo bili među ljudima i da, to je stvarno veliki rezultat. 23 mjesna odbora i gradske četvrti imamo liste i u velikom broju smo zapravo odnijeli pobjedu nakon dugo vremena, što je stvarno bilo veliko iznenađenje. A to je sve u nekoliko mjeseci, cjelodnevni rad, svako se angažirao od tima, svako je odradio određeni dio terena i posla i eto, rezultat je tu. Znači, može se puno u vrlo kratkom vremenu, samo je biti dobre organizacije i dobre analize. Malo prije ste spomenuli komunikaciju u kampanji između ovog prvog i drugog kruga. Očito su se malo strasti nabrijale, da tako kažem pod navodnike, igra se zaoštrila. Dakle, iz suprotstavljenog tabora, iz HSS-a, optužuju vas da iza vas stoji HDZ i poslali su jednu vrlo upečatljivu poruku, pojednostavljenu potpuno, dakle, glas za Petru Škrobot je glas za HDZ. Vi ste oštro odgovorili gospodinu Stanecu i rekli ste da koliko god on puta ponavljao tu laž, to neće nikad postati istina, a to će uvijek biti laž. Imate li osjećaj da zapravo takvo zaoštravanje i pojednostavljivanje te političke retorike pokazuje da se drugi tabor zapravo boji vaše kandidature? Upravo tako. Birači su to isto prepoznali tom porukom. Jasno je vidljivo da se moj konkurent zapravo boji na neki način, jer mislim, činjenica je da je ovo bio stvarno izvrstan rezultat i od tog trenutka su se malo uzdrmali u aktualnoj vlasti. Da, jeste li očekivali tako nešto? Jer naime, ja dugo pratim politiku i znam da je bilo takvih poruka. Prva takva poruka je bila svojedobno dok je predsjednik HDZ-a bio Ivo Sanader, kad je pred jedne izbore poslao poruku desnim biračima i rekao je glas za HSP, u tom trenutku je to bio Anto Đapić, glas za HSP, glas za SDP. I tada je Sanaderova poruka došla do birača i u istinu je on dobio, zapravo HSP je tada jako oslabio, a on je dobio te glasove. Mislite li da se tako nešto zapravo može dogoditi sada Fokusu u Samoboru? Znate što se tiče te priče, ta priča se vrti od, ajmo reći, od početka kampanje. Nekako me cijelo vrijeme
aktualna vlast je komunicirala na terenu da ukoliko se meni daje glas, da to znači povratak HDZ-a na vlast u Samoboru. Mislim, o čemu mi ovdje pričamo? Mi smo dobili 8 vijećničkih mjesta, HDZ realno je dobio jedno, jer Nika Flajs je nezavisna kandidatkinja i je ona uz potporu HDZ-a, ali gleda se kao nezavisni kandidat. Dakle, HDZ ima jedno vijećničko mjesto. Mislim, kakva suradnja, to jednostavno je sad nešto ono slamčica nekog spasa za kojih se aktualne love. A što se tiče te neke ponude za koaliciju od aktualne vlasti, znači meni je izrazito neozbiljno ispalo od njih. Dakle, oni su poslali to priopćenje na sve medije u Hrvatskoj bez da su mene uopće kontaktirali, da mi je itko išta spomenuo, rekao. Kad su me novinari zvali, ja sam bila zapravo iznenađena o čemu se radi, jer meni nitko nije dao takvu informaciju. Sad, to su spinovi po meni vrlo loše. Da se malo zbune birači. Zbune birači, ali ono što ja komuniciram kroz cijelu kampanju. Dakle, ne želim koalicije. Dakle, pozivam na projektnu suradnju. Samobor da može ići naprijed. Moramo zaboraviti političke boje i moramo se ujediniti i podržavati kvalitetne ideje i projekte i to je ono što nas može voditi naprijed. Dakle, koliko god tu pokušavali govoriti koalicije ili nešto, projektna suradnja, ključ. Pa, s obzirom da svi komuniciraju da žele boljitak Samobora, ja vjerujem da će sve opcije podržati dobre projekte. To je zapravo i odgovor na pitanje kako zamišljate nekakvu koalicijsku suradnju poslije izbora u slučaju da postanete gradonačelnica, jer je uobičajeno stanje stvari je dakle da moraš, ako si na čelu izvršne vlasti, moraš imati neku svoju parlamentarnu većinu koja će podupirati tvoje projekte. Vi dakle uopće ne biste išli na tu varijantu, nego biste pokušali inaugurirati jedan drugačiji model. Upravo drugačiji model. Kroz cijelu kampanju isto komuniciram da smo mi drugačiji od drugih i naša kampanja da je drugačija od drugih, pa smatram da to možemo pokazati u gradskom vijeću. I opet ponavljam, ukoliko sve stranke žele boljitak Samoboru, vjerujem da ćemo naći zajednički jezik i podržati dobre i kvalitetne projekte. Sad je na njima, kroz kampanju su svi komunicirali da žele boljitak i dobro Samoboru, pa ajmo na jednom drugačijem nivou biti primjer drugim gradovima kako se može nešto pokrenuti drugačije. I biti drugačije. Da, bilo bi zanimljivo to vidjeti kako bi zapravo funkcioniralo, da li bi išlo iz krize u krizu ili bi se stvarno došlo do jedne više razine odgovornosti u kojoj bi se na prvo mjesto stavio interes grada i razvoja grada i građana. Da. Recite mi, dakle, zamislimo sada situaciju da 30. svibnja postanete gradonačelnica Samobora. Kako biste zapravo počeli svoj gradonačelnički mandat? Što bi bile prve stvari s kojima biste otvorili tu svoju igru? Prvo i prije svega revizija. Ponavljam to od početka, dakle revizija i proračuna i svih ugovora i svega što se ugovorilo na području u gradu. Uz to, naravno, komunikacija prije svega sa svim zaposlenicima i izvještaj pročelnika u gradu, što je aktualno, kakvo je stanje, dakle upoznavanje svega i onda vrlo vjerojatno reorganizacija odjela, a onda fokusiranje na EU fondove, EU projekte, jer je to ključ. Propustili smo brojne prilike i sad nam je zadnja šansa da nešto po tom pitanju napravimo. Gospodin Stanec ističe da je povučeno oko 150 milijuna kuna. Da, kad vi gledate, dakle, od 2009. su na vlasti proteklih 12 godina. Znači, za koji period nije točno istaknuo je povučeno 150 milijuna kuna, ali ona informacija koju ja imam da je prvi projekt koji su dobili sredstva iz EU fondova u 2016. godini. Sad zamislite, dakle, od 2009. do 2016. je popriličan period da se nije napravilo ništa, a ovih 150 milijuna kuna ne bih rekla da je to uspješno, jer prema nekoj praksi da bi se moglo reći da je neki grad uspješan u povlačenju sredstava iz EU fondova, trebalo bi prihodovati recimo 4 do 5 kuna sredstava iz EU fondova na 1 kunu rashoda. Kad bismo preveli to u termine proračuna, ajmo reći da bi bilo poželjno privući još jedan proračun grada
iz sredstava EU fondova. Onda bi mogli reći da smo uspješni u tome. U onda bi slučaju, se zapravo i razvoj grada i vidio. Upravo to. A u ovom slučaju ne bih rekla da je to baš uspješno toliko. Još bi se samo malo zadržala u tom razdoblju neposredno nakon drugog kruga lokalnih izbora, nakon proglašenja dakle, rezultata i zamišljene situacije u kojoj ste vi gradonačelnica. Dakle, događa se vrijeme, razdoblje prijenosa vlasti. Vjerojatno pratite situaciju u Zagrebu koja se otvorila sa problematiziranjem budućnosti pročelnika koji su zapravo, koji će nova vlast, ako se dogodi, naslijediti. Dakle, kako ćete se vi postaviti u toj situaciji? Pročelnici, da pojasnimo možda našim gledateljima, na lokalnoj razini pročelnici su ono što su ministri u vladi. Dakle, najbliži suradnici gradonačelnika ili gradonačelnice. Po nekoj logici bi trebalo biti tako da s gradonačelnikom dođe s gradonačelnikom odeš. Međutim, zakon je propisao da oni dolaze preko javnih natječaja i zapravo su na neki način nesmjenjivi. To znači da vi ako postanete gradonačelnica imate ljude koji su bili najbliži suradnici čovjeku koji je 12 godina bio u upravljanju gradom. Tako je. Ja smatram da u gradu Samobor ima izrazito kvalitetnih ljudi i smatram da možda nisu mogli doći do izražaja zbog nekih drugih ljudi i da svakome treba dati priliku. To neki puta zna biti problem, ali vjerujem da uz dobre kontrole i razgovore, u biti se može puno i da ne bi trebalo biti problema u tom cijelom radu i procesu. Pozvat ću sve pročelnike ukoliko dođemo u poziciju, komunicirati s njima, naravno kroz kontrolu i nadzor poslovanja, držati ih na oku da ne bi bilo nekih propusta i ljudima treba pristupiti s povjerenjem, a ako ga izigraju, onda vjerujem da ima načina kako se te situacije mogu riješiti. Mogu riješiti i sankcionirati. Ali želim istaknuti, krenule su priče, a ukoliko vam ona dođe, svi ćete dobiti otkaz i sve. Moram istaknuti da to nije točno i nije istina. Ljudima treba dati priliku, a na njima je kako će se ponašati i na koji način će odraditi posao. Da. Je li se takva nervoza, imate li informaciju da li se takva nervoza pokušava stvoriti i ne znam, komunalnim poduzećima grada Samobora? Nažalost, da. Velika je nervoza, pritisci na zaposlenike, barem ono što sam dobila informaciju od pojedinih zaposlenika u komunalnom poduzeću. Meni je žao da se to tako radi, jer mislim da se postiže samo kontraefekt i ljudima treba dati slobodu i nikako ne vršiti pritiske na njih. To nije... Da, rekla sam, grad Samobor je inače poznat, dakle, kao grad poduzetništva, grad obrtništva. Međutim, u vašem programu vi kažete da je jedan od vaših planova stvoriti pozitivnu poslovnu klimu. Pa zar je moguće da u gradu Samoboru, jeli, koji je poznat po poduzetništvu i obrtništvu, postoji problem pozitivne poslovne klime? Da, postoji. Ukoliko ste prolazili Perkovčevom ulicom, ona je nekada bila glavna poduzetnička, odnosno obrtnička ulica u gradu. Danas je to ulica Duhova. To je nekako primjer tog lošeg upravljanja poduzetnicima. Kad sam bila na terenu, razgovarala sam s brojnim poduzetnicima i njima treba podrška. Njima treba pružati podršku u smislu, to su ljudi koji stvarno rade, koji imaju neke ideje i žele širiti svoje poslovanje, ali treba im podrška grada u tom smislu. To je jedna od stvari. Druga je, mnogi su zatvorili svoje obrte, tu je problem. Mnogi su htjeli pokrenuti svoje poslovanje, ali su nažalost otišli u druge gradove jer nisu naišli na podršku grada. I to treba zaustaviti. Mislim, sami ste svjesni nedavno investicije u Rimac automobila koja je pokrenuta u susjednoj Svetoj Nedelji. Znamo da je inicijalno to projekt koji je mogao biti u Samoboru, dakle tu priliku smo propustili. Iz osobnih kontakata i nekih razgovora s ljudima iz prakse dobila sam informaciju da je jedno hrvatsko poduzeće htjelo otvoriti proizvodnju gdje bi se zapošljavalo 250 ljudi i nisu uopće dobili odgovor od grada. Dakle, otišli su... Šta nisu dobili odgovor, niti ono poziv na sastanak, ajde idemo popit to. Kavu, vidjeti da. Što biste vi radili. Niti to, evo, to je informacija od ljudi koji su zapravo bili u timu za pokretanje tog poslovanja. Uz to, mnogi naši lokalni poduzetnici su otišli, kad su širili poslovanje, otišli su u neke druge gradove.
što je meni nedopustivo. Dakle, imamo prostor, mi imamo razvijenu poduzetničku zonu koja ima neke imovinsko-pravne odnose još uvijek. To treba mijenjati i na tome se treba raditi. Ukoliko je potrebno razviti još jednu poduzetničku zonu, jer imamo prostora, naravno pritom nećemo ugrožavati ni ljepotu grada, ni prirodne ljepote, jer imaju udaljeni dijelovi grada gdje se to može odraditi i realizirati, a sama blizina autoceste je dodatna pogodnost. Samo je potrebno razviti poduzetničku zonu, odnosno dovesti potrebnu infrastrukturu kako bi poduzetnicima stvorili uvjete za pokretanje posla. I to je... Da, kad sam čitala vaš program, zapravo ste prošli praktički kroz sva područja života u Samoboru. I rekli ste da treba popraviti puno stvari od javnog prijevoza, profilirati turističku destinaciju, digitalizacija gradske uprave, jedan projekt, transparentnost gradskih financija, bolje povlačenje europskog novca, to ste malo prije spomenuli kao preduvjet razvoja, izgradnja dječjih vrtića, izgradnja dječjih igrališta, sadržaj za kvalitetniji život umirovljenika. I sad kad se gleda zapravo da u svakom segmentu života postoji puno problema, postavlja se pitanje zapravo koju ocjenu dati vlasti koja je 12 godina te stvari mogla rješavati pa ih nije riješila na odgovarajući način. Evo, vi ste protukandidatkinja aktualnoj vlasti. Kako biste ocijenili vi njihov rad? Se osjećam kao na fakultetu da ocjenjujem svoje studente, ali ipak bih svoje studente bolje ocijenila. Pa da ovo nije ocjena za da je ovo prolazna ocjena, onda vjerojatno ne bih danas sjedila ovdje s vama kao kandidatkinja za gradonačelnicu. Smatram da se puno propustilo, a u prilog govori upravo sve ovo što ste nabrojali, jer to su činjenice. To su činjenice, sve ono što nedostaje Samoboru i ljudi su svjesni toga. Dakle, ocjena... Mislite li da građani to vide? Vide. I to su pokazali sad, samo još moramo neke malo motivirati da vide... Da malo više otvore oči. Otvore oči i da izađu na izbore i da budu dio te promjene, da se te stvari izmijene. Jer sve ovo što ste nabrojali, jako je, imamo veliki potencijal i financiranja iz EU fondova i postoje načini kako to sve izrealizirati, samo treba postaviti interes od gradske uprave da se bave takvim konkretnim stvarima. Da, rekli ste mi, dakle, jedna od prvih stvari koju ćete napraviti ako postanete gradonačelnica, to je taj clean start, čisti start, da se vidi kako stojimo sa gradskom blagajnom, revizija gradskih financija. Kazali ste mi da se vaš protukandidat zapravo protivi reviziji, da on uopće ne vidi smisla ni potrebe da se na to gubi vrijeme. Kako to komentirate? Pa eto, na jednom od sučeljavanja na kojima smo se susreli, ja sam rekla da se zalažem za reviziju, ali on je rekao da je to gubitak vremena. I ja se naravno ne mogu nikako složiti s time, jer gledajte, ukoliko mi dođemo na vlast, odnosno ja postanem gradonačelnica, javnost se mora upoznati sa trenutnim stanjem u gradu. I to je jednostavno potrebno iskomunicirati kako bi se znalo što se ostavilo u nasljeđu i što se realno može dalje realizirati. Zapravo revizija financija poslije izbora bi mogla biti i prvi korak ili temelj buduće transparentnosti gradskih financija. Kako zamišljate transparentne financije grada Samobora? Dakle, upravo to što ste rekli. Temelj, prvi korak u transparentnosti, kasnije i povezujemo to s digitalizacijom, da građanima bude dostupno u svakom trenutku i svi računi koji su naplaćeni i svi ugovori koji su sklopljeni u gradu, sva poduzeća koja su uključena kao investitori u neke projekte u gradu, da u svakom trenutku građani transparentno to mogu pratiti i vidjeti, imati uvid u to, odnosno pojednostavljeno rečeno da građani znaju na što se troši njihov novac, jer to je njihov novac, to nije novac grada, to je novac Samoborki i Samoboraca. Tako da oni trebaju imati uvid u to na što se taj novac troši i dakle, to je otprilike model, mislim da je u Bjelovaru u ovom mandatu već bio primijenjen i bilo bi stvarno sjajno da u što više sredina u Hrvatskoj, što više gradova i općina i županija to bude primijenjeno. Dakle, da čovjek može sjesti kod vas u Samoboru u svoju dnevnu sobu, upaliti kompjuter i može pregledavati troškove gradske uprave i vidjeti zapravo da li mu je nešto sumnjivo ili mu nije sumnjivo. Upravo to. Jer vi sad kad pogledate, prođu javni natječaj i dobiju se neki
projekti, investitori. To je jedna stvar, a kasnije se kroz van troškovničke radove te cijene promijene. Dakle, to sve bi trebalo biti dostupno i na uvid građanima da se zapravo vidi realno stanje i koliko je stvarna cijena nečega, a ne ono što je prošlo na javnim natječajima. Hvala vam lijepa za sada. Prvi dio naše emisije je istekao. U drugom dijelu, poslije kratke stanke, ćemo razgovarati dalje o projektima koje planirate realizirati u Samoboru. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji i gledateljice, vidimo se za nekoliko minuta nakon kratkog bloka reklama. Evo nas ponovno u studiju emisije Homo Politicus. Kratka stanka je za nama i nastavljam razgovarati sa gospođom Petrom Škrobot, kandidatkinjom za gradonačelnicu grada Samobora, predstavnicom stranke Fokus. Gospođo Škrobot, javni prijevoz u Samoboru. Rekli ste da je to jedna onako rak rana i da imate plan kako ga popraviti. Najskuplji prijevoz, stari autobusi, malo linija, često se kvare, uglavnom puno razloga za nezadovoljstvo. Kako biste vi to riješili? Evo, i na terenu s građanima kad smo komunicirali i kroz neke ankete, javni prijevoz se istaknuo kao glavni problem u Samoboru. I sve što ste naveli je točno, dakle veliki problemi po pitanju javnog prijevoza. Mi imamo kratkoročno i dugoročno rješenje. Kratkoročno rješenje bi išlo u smjeru povezivanja na liniju sa Svetom Nedjeljom. Dakle, znam, susjedna Sveta Nedjelja je uvela besplatnu liniju i sad postoji mogućnost da mi tu liniju produžimo do Samobora. Time bismo kratkoročno riješili problem, barem da naši sugrađani mogu od Samobora do okretišta u Podsusedu doći i to besplatno, pa onda mogu koristiti ili vlak ili ostali javni prijevoz. To je već veliki korak s obzirom na trenutno stanje. Mislim, pogotovo besplatno. Upravo to. A dugoročno gledano, jedna cjelovita studija, analiza stanja, organizacije novih linija unutar grada, biranje, znači, stavljanje kriterija na višu razinu u samom natječaju, odabir novog koncesionara i onda, dakle, dugoročno da se riješi taj problem onako da, na korist svih građana i da to više uopće ne bude tema. Da. Pa to bi bilo potrebno. Kao što ne bi trebala biti tema u jednom gradu kao što je Samobor, u 21. stoljeću sa europskim fondovima koji su tu na raspolaganju ne bi trebala biti tema ni dječji vrtići, a bome ni dječja igrališta. Gledala sam vaše video filmiće koje ste snimali prije prvog kruga. Hodali ste po dječjim igralištima u Samoboru koja su bila, mislim, nevjerojatno zapuštena sa potrganim ogradama koje su opasne za tu djecu. Onda sam pročitala da mnogi roditelji i mnogi Samoborci zapravo svoju djecu znaju voditi izvan svog grada na neka druga dječja igrališta, da se tamo malo igraju u nekim sigurnim uvjetima gdje ima i više igračaka i zanimljivije im je. Kako je moguće da se Samobor naziva gradom prijatelja djece, a ima takvu situaciju, eto, u odnosu prema svojim najmanjim stanovnicima? Mislim, meni to izrazito žalosti i upravo sam zato komunicirala tu temu. Za jedan grad poput Samobora to je stvarno nedopustivo. Sami ste vidjeli kako to izgleda, s time da je to tek dio dječjih igrališta i parkova, a situacija je još i gora. I ovo što ste istaknuli, uz tolike mogućnosti i dobivanje sredstava iz EU fondova, to je nešto što se trebalo već davno riješiti. I onda s druge strane nazivati se gradom prijateljem djece, meni to nikako ne ide jedno s drugim. Eto. Da, u tome zapravo je, rekla bih, dosta licemjerja. Ako se s jedne strane prijatelj djece, a s druge strane imaš igralište na kojem se dijete može ozlijediti zbog toga što ti nisi pronašao novaca da popraviš ogradu, onda se tu zapravo nema šta puno govoriti. Da. To je žalosno i izgleda da su imali druge prioritete, a nažalost ne djeca. Vidjela sam po društvenim mrežama da su građani Samobora dosta senzibilizirani na te teme, da su prepoznali to kao problem kad su recimo komentirali te filmiće koje ste objavili.
i kad su govorili da to je problem i to treba riješiti. Upravo tako, gledajte, činjenica je da je samovar postao jako zanimljiv mladim obiteljima s djecom i imamo potaknuli smo doseljavanje, ali morate im pružiti onda i infrastrukturu i nešto što će ih i zadržati ovdje. I koliko sam isto i komunicirala na terenu, puno je razočaranih mladih obitelji koji su doselili u Samobor jer ga smatraju jednim gradom s potencijalom i prekrasnim gradom, a onda sadržaj je ovakav. I upravo te komentare koje ste čitali proizlaze iz tih razočaranih mladih obitelji koji su naišli na takvu situaciju. Da. Samobor kao turistička destinacija, dakle poznato je da je to oduvijek bilo omiljeno izletište Zagrepčana, mi smo blizu jedni drugima. Međutim, vi ste rekli, Samobor je nekad imao puno toga. Imao je i biciklijade i različita događanja. Od svega toga nema više ničega, ostale su samo kremšnite, a neki vaši sugrađani su rekli, a ni te kremšnite više nisu kao što su bile, žive na staroj slavi, premale su i preskupe. Kako biste dakle unaprijedili i isprofilirali Samobor kao turističku destinaciju? Dakle, Samobor ima ogroman potencijal i samo trebamo ponuditi sadržaje. Dakle, Samoborsko gorje, Žumberačko gorje, toliko prekrasne prirode, možemo imati prekrasne planinarske puteve sa interaktivnim sadržajima, biciklističke staze. U tom smjeru trebamo razvijati. A same turističke manifestacije, vratiti Fašnik na staru slavu. Mi imamo gradove prijatelje. Mi trebamo ići u smjeru povezivanja s našim gradovima prijateljima i unapređenje naše ponude i Fašnika kao turističke manifestacije u tom kontekstu. Isto tako, cilj je vratiti biciklijadu i festival vatrometa koji smo imali, a isto smo izgubili. Dakle, biciklijada je nekada brojala do 10.000 biciklista. A upravo ako osiguramo infrastrukturu i idemo u smjeru biciklističkih staza i povezivanja Samobora i Svete Nedjelje, to je idealno za povezati priču i sa turističkom manifestacijom, a uz to planiramo i neke besplatne linije za vikend kako bi potaknuli izletnike iz Zagreba da nam što više dolaze u Žumberačko i Samoborsko gorje, da mogu biti opušteni, neopterećeni u toj prekrasnoj prirodi. Imamo i u timu ljude koji su radili određene turističke manifestacije i oni stvarno znaju kako to kvalitetno unaprijediti. A Žumberak je park prirode, zapravo naravno da ga treba približiti ljudima, odnosno dovesti ljude da dođu u Žumberak, da uživaju u toj prekrasnoj prirodi, ali opet sve to skupa treba promatrati u nekom održivom kontekstu da se ne pojede supstanca i da se zapravo za nekakav brzi, recimo tako, profit ili brzo rastuću djelatnost ne naprave više štete nego što će se dobiti korist. Slažem se s time. Uvijek trebamo održivost prije svega, briga o okolišu, jer nećemo ići u tolikoj mjeri razvijati na masovni turizam da bi to naštetilo našim prirodnim ljepotama, ali do jedne granice bi trebalo ga uključiti u našu turističku ponudu. Zapravo, kad razmišljamo o vašim prirodnim ljepotama, o tom prekrasnom ambijentu Samobora i okolice Samobora, pa i o samom Žumberku, sad mi se javlja misa o ovoj pandemiji COVID-19 u kojem živimo više od godinu dana. Ljudi su, mislim, svi mi smo se nekako zatvorili i vjerujem da bi nekakvi programi kojima se ljude poziva da ponovno dođu u prirodu, da se oslobode, da napune dušu i srce sa tom ljepotom, da bi to ljudima moglo biti nekako blagotvorno, ljekovito. Definitivno. U ovoj cijeloj situaciji nekako, ajmo reći, bijeg u prirodu znači puno i da imamo još neke dodatne sadržaje u našem prekrasnom Žumberku i Samoborskom gorju, ja vjerujem da bi bilo velik broj turista, ne samo turista i izletnika. Što vi kao Samoborka mislite o Samoborčeku? Dakle, u Zagrebu, kad god su lokalni izbori, uvijek se aktualizira tema revitalizacije Samoborčeka, te jedne prekrasne stare linije, željezničke linije kojom su neki davni Zagrepčani išli na izlet u Samobor i onda su tako te naše starije generacije nose sa sobom puno lijepih uspomena i svoje mladosti i svog djetinjstva.
Je, da bi se i vi veselili da se to realizira. Veselila bih se jako i mnogi Samoborci i Samoborke, ali vjerujem, kao što ste rekli, i Zagrebčani, jer razgovaram i ovdje s ljudima i isto ih veže ta nostalgija u Samoborček i izlete u Samobor, a svi se možemo sjetiti filma Tko pjeva zlone misli i nekako uvijek asocijacija na proštenje kod Svete Ane i odlazak u Samobor baš onako budi nostalgiju. Definitivno bi bilo dobro da se povežemo sa Samoborčekom, odnosno od Bregane do Zagreba. Trenutno je u procesu izrade je studija izvedivosti, pa ćemo vidjeti hoće li to biti moguće. Sad se pokazalo da postoji interes i od aktualne vlasti na državnoj razini i Zagrebačke županije i grada Svete Nedelje, tako da je to u procesu, pa vidjet ćemo hoće li se napokon realizirati. Možda nešto bude, možda prestane biti predizborna tema i će biti realizirano. Dakle, stariji Zagrebčani, možda mladi ljudi se sad toga neće sjećati, jer jednostavno bazeni na Šmidhenu u Samoboru su odavno prestali biti pojam zabave, pojam užitka, pojam ljepote, pojam druženja, jer su nažalost i oni se pretvorili u jednu tranzicijsku priču o propasti nečega što je bilo dobro. Imate li možda neku ideju povezanu s time? Da, to je jedna tako tužna priča i svakom Samoborcu onako probudi emocije. Postoji jedno zemljište koje je sporno trenutno, gdje nije moguća izgradnja, ali uz to zemljište postoji još drugo zemljište gdje bi bilo moguće izrealizirati taj projekt. Iz ove perspektive teško je obećati tako velik projekt, ali svaki korak ka tom rješenju i da se barem nešto pokrene i da se ljude informira o tome što je stvarni problem i da se barem onako krene rješavati, vjerujem da bi već bilo, da bi već puno značilo Samoborcima i Samoborkama. Dakle, pokušat ćemo, a vidjet ćemo kako je stvarno stanje po tom pitanju. Jer nismo dobili transparentne informacije od aktualne vlasti. Da, zapravo tek kako postanete gradonačelnica, onda ćete moći vidjeti kako je stvarno stanje stvari u svim segmentima političkog upravljanja gradom i područjem grada. Upravo tako. Tko zna što nas čeka, imamo neke informacije, odnosno vidjelo se da je aktualna vlast u posljednjem trenutku izvadila oko 40 milijuna kuna kredita. Uh-huh. Koji će trebati vratiti. Zašto? Pa prema onom što je vidljivo za asfaltiranje cesta u predizbornoj kampanji i druge informacije nemamo da je utrošeno na neke konkretnije projekte. Da. Samobor se također sastoji od svog urbanog i ruralnog dijela. Kako su ta dva dijela tog jednog područja, kako se oni za sada prožimaju? Postoji li među njima sinergija da jedina dopunjuju druge, da recimo, ne znam, OPG-ovci koji proizvode nešto u nekom ruralnom dijelu samoborskog područja to plasiraju u grad, u škole, u vrtiće, da samoborska djeca jedu domaće, jedu zdravo, ili je to nešto na čemu treba raditi poslije izbora? Postoji sinergija u određenoj mjeri, ne bih rekla u onom punom potencijalu koji može biti ostvaren u tom smislu. Dakle, lokalni OPG-ovi imaju izlagačke prostore na trgu u Samoboru i mogu plasirati te proizvode našim sugrađanima i, ajmo reći, kao turističku ponudu, ali u nedovoljnoj je to mjeri. Ovo povezivanje sa školama i vrtićima još uvijek nije zaživjelo. Premda bi to bilo poželjno da ujedinimo OPG-ove i cijelo vrijeme zapravo treba ići na to neko zajedništvo i ujedinjavanje, jer onda možemo postići i neke rezultate i naravno ujediniti ih da se mogu proizvodi plasirati na lokalnom tržištu. Na ovim lokalnim izborima
Zapravo u mnogim sredinama, u mnogim jedinicama lokalne samouprave pojavili su se mladi ljudi kao što ste vi i kao što su vaši suradnici koji su bili i na listama za gradsko vijeće, za mjesne odbore, gradske četvrti. I vrlo često se čuje, ako dođu ti mladi ljudi u priliku ili u poziciju da bi mogli osvojiti vlast, da bi mogli pobijediti na izborima, onda se znaju čuti primjedbe, ma da, sad će oni to preuzeti, ali oni nemaju nikakvog iskustva. Nemaju iskustva u upravljanju, evo čujemo to i ovdje u Zagrebu, nemaju iskustva u upravljanju, kako će oni upravljati gradskim novcem, šta oni znaju o svemu tome. Mm-hmm. Kako vi gledate na te primjedbe i imate li osjećaj da vam je ta tema iskustva zapravo nešto što bi vam moglo biti teret? Po tom pitanju imam dvije stvari za reći. Dakle, prvo, ne smatram da mi može biti teret, jer tko je došao s iskustvom vođenja grada, ko od kandidata, recimo bilo gospodin Beljak, bilo gospodin Stanec, jesu li oni imali iskustvo kad su preuzeli i upravljali grad, u upravljanju gradom? Mislim, budimo realni, nisu. A druga stvar, ako nas je iskustvo bilo na državnoj razini ili na lokalnim razinama dovelo do razina do koje nas je dovelo, pa onda ću rađe glasati za neiskustvo. Da. Da, zapravo s jedne strane to neiskustvo, recimo to tako pod navodnike, može značiti da su to zapravo ljudi koji nisu kompromitirani. Upravo to. To najčešće i znači što se pokazalo u nekim sredinama, a ipak svi mi smo se, i cijeli tim i isto tako i ja, smo se dokazali u svojim područjima i imamo iskustvo u tome, pa vjerujem da to može doprinijeti boljitku grada, da nije samo iskustvo upravljanja gradom tu. Apsolutno, apsolutno. Vrlo često se zapravo govorilo da godinama već u Hrvatskoj je jako teško motivirati mlade ljude da se uključe, pogotovo dakle mlade ljude koji nisu ušli u neke velike postojeće stranke, pa onda stasali ili se razvijali kroz mladeške organizacije u svojim strankama, pa na neki način se tako pripremali za političko djelovanje, nego baš onako mlade ljude koji bi osjetili unutarnji poriv da tu svoju energiju i znanje upotrijebe kako bi riješili neke postojeće probleme u svojim sredinama. Što je vas motiviralo? Što je vas motiviralo najprije da uđete u politiku, pa onda da krenete sa osnivanjem Ogranka i u konačnici, dakle, da se i kandidirate za gradonačelnicu? Dakle, ja sam dugo vremena... Ali ne, oprostite, ne samo vas, nego i sve, ja sam gledala vaše liste. Pa vi ste svi mladi, među vama uopće nema nikoga koji je stariji, ne znam, od 47 godina, da malo karikiram, jel? Dakle, moj motiv, dugo vremena sam promatrala situaciju u Samoboru, pratila političku scenu u Samoboru i jednostavno sam procijenila da je sad trenutak kada moramo nešto napraviti. Uvijek gledam kako mogu doprinijeti, na koji način, što mogu napraviti. Ako sam dugo godina ulagala u sebe i kroz obrazovanje i kroz rad na projektima u inozemstvu, odlučila sam, sad je vrijeme da doprinesem svom gradu. I imala sam brojne prilike otići i mogla sam najjednostavnije spakirati kofere i otići negdje drugdje, ali ne, ja sam odlučila, želim se boriti za svoj Samobor. I onda ta jedna pozitivna energija vam bude kao lančana reakcija. Motivirate svoje prijatelje, ljude oko sebe i krenete graditi neku priču. I dogodilo se to da su se ljudi pokrenuli, motivirali, jer tu nije bilo primarna politika. Bila je želja za idejama i projektima i šta mi možemo ponuditi našem gradu. Jer vi kad pogledate na našoj listi za gradsko vijeće, većinom nisu članovi stranke. Mi smo rekli ovako, ajmo okupiti ljude koji stvarno žele nešto napraviti i ajmo s idejama i projektima, i to je jedini ispravan put. Tko želi, može biti član stranke, a opet... Tko neće, ne mora. U principu, samo je ključno da mi napravimo te ideje, i da imamo ideje i da ostvarimo te projekte, i to je jedino bitno. I tko je htio odraditi, taj je to prepoznao i priključio se, i zato smo evo... Da, to mi zapravo uopće ne zvuči kao onako tipično političko djelovanje. Da. Mislite li da, tako kažem, je li navala mladih nekompromitiranih ljudi spremnih raditi u javnom interesu,
spremnih, pa na neki način se i žrtvovati, jer tu je i žrtva i puno vremena, upotrijebiti svoje znanje, svoje vještine, svoje iskustvo da se stvari malo poguraju naprijed. Mislite li da to može djelovati blagotvorno na druge mlade ljude koji u ovom trenutku razmišljaju o tome da, kao što ste malo prije rekli, mogla sam se spakirati i otići. Dakle, koji sad razmišljaju o tome da se spakiraju, da uzmu svoje obitelji, svoju djecu i da odsele iz Hrvatske, a takvih je već jako, jako puno. Ja vjerujem da će sigurno imati utjecaj na neke ljude i gledam to kao neku lančanu reakciju koja će se širiti. Ovo je tek početak jedne prekrasne priče kako ja to doživljavam i krenuli smo od Samobora, a vjerujem i jako sam izrazito sam optimistična po tom pitanju da će to zahvatiti i ostale gradove, da će se ta lavina sliti i drugdje, jer došlo je vrijeme, došli smo do neke točke preokreta kad se jednostavno jednostavno se mora promijeniti, pa onda smo gledali ajmo krenuti od svoje lokalne razine i optimistično ćemo gledati na to da se to prenese i na neke veće razine i nadam se i na državnu razinu. Da, sad mi pada na pamet jedno pitanje, da Hrvatska je u većem dijelu starija populacija. Manje je dakle mladih nego što je ljudi u zrelim godinama u Britaniji. Kad su imali referendum o Brexitu, o izlasku iz Europske unije, zapravo mladi ljudi su ostali u većoj mjeri kod kuće, nisu izašli na referendum i onda su stariji donijeli odluku o njihovoj budućnosti i izvukli su van Veliku Britaniju, odnosno Ujedinjeno Kraljevstvo iz Europske unije. Mislite li, da se vratim dakle na Hrvatsku i na to naše zrelo stanovništvo, mislite li da stariji ljudi su spremni u većoj mjeri podržati vas mlade, birati mlade ljude, mlade političare, neiskvarene, nekompromitirane, ta nova lica, ili nekako ono ziheraški se držati ustaljenih obrazaca? Pa ono što je moj dojam i kad smo skupljali potpise za kandidaturu i kad smo bili na terenu, stvarno pozitivno da velik broj starijih ljudi nam je prilazio i rekao stvarno je vrijeme za mlade, mi podržavamo mlade. Tako da ja vjerujem da su spremni stvarno u većoj mjeri podržati jer su oni svjesni situacije do koje smo došli. Ok, uvijek postoji jedan dio birača koji će ostati vjeran nekim svojim. Da, konformni su i ostaju, da. Upravo na toj točki, to, ali ono što je evo dojam s terena, imamo podršku i starije populacije. Da, jer vrlo često ljudi znaju reći dajte mlade ljude u politiku, a onda kad mlade ljude treba podržati, onda nisu baš tako spremni to odmah učiniti u trenu. Da, zapravo je pred vama mladima sada velika prilika i velika odgovornost, rekla bih. Ne bojite se toga. Ne, da se bojim ničega, vjerojatno ne bih i opet sjedila ovdje i bila kandidatkinja za gradonačelnicu. Jedna od vaših primjedbi povezanih sa aktualnom ili dosadašnjom vlašću u Samoboru bila je da zapravo, nažalost, Samobor proteklih 12 godina najviše korišten zato da bi se stvarale pojedinačne političke karijere ili razvijale pojedinačne političke karijere. Pretpostavljam da ste u prvom redu mislili na gospodina Beljaka, gradonačelnika Samobora. Ali gospodin Stanac će vjerojatno jer reći, ali ja nisam Beljak, ja sam neko drugi, meni se to ne može prigovoriti. A gledajte, činjenica je da gospodin Beljak od kada je krenuo voditi svoju karijeru na nacionalnoj razini, odnosno od kad se borio za ulazak, odnosno na parlamentarnim izborima, da je zapravo zapostavio grad, odnosno prepustio ga je gospodinu Stanecu. Zapravo je gospodin Stanec vodio grad u proteklom periodu, a ne Krešo Beljak. Tako da mislim da je biračima jasno što to znači i ne može se tu reći ja nisam ovo ili nisam on. Dakle, evo, bližimo se kraju naše emisije. Ostalo je još nekoliko dana do drugoga kruga. I zapravo, možda je to pravi trenutak da se vi obratite građanima Samobora i da im uputite jednu svoju predizbornu poruku. Evo, drage moje Samoborke i Samoborci, hvala vam na dosadašnjoj podršci koju ste nam pružali. I isto tako pozivam vas da 30. svibnja izađete na drugi krug izbora i da budete dio promjene koju Samobor treba. Hvala vam lijepa. Hvala vama.
Dakle, dragi moji, bila je ovo još jedna emisija Homo Politicus. Hvala vam lijepa na pozornosti i ovoga tjedna. Do sljedećeg tjedna. Doviđenja.